Bosansko-hercegovačka dijaspora je vjerovatno najveći kupac nekretnina u našoj domovini. Iako ponekad kažu kako je teško i kako nemaju novaca, svake godine bilježimo veliki broj kupaca nekretnina iz dijaspore, koji su najaktivniji u periodima ljetnjeg godišnjeg odmora. Oni koji ne borave tu, koji dolaze povremeno u Bosnu, oni kupuju uglavnom jeftinije nekretnine, odlučuju se tamo za stup, Dobrinju, gdje su cijene znatno niže, gdje se kreću negdje između 1500 i 1600 maraka po kvadratu. A naravno, oni koji sa dubljim džepom, oni su probirljivi, traže bolje nekretnine, traže neke nekretnine koje mogu da investiraju, da one bi kroz neku rentu mogle da ostvari i povrat. Najviše kupaca je iz Skandinavije, Amerike, ali i Australije. Pa uglavnom većina njih ima rodbinu tu i oni se brinu o tim nekretninama. Mi imamo vrlo rijetko, znači upite da mi servisiramo kao agencije te nekretnine, jer uglavnom su to neka lična poznanstva ili prijatelji ili rodbina i oni se uglavnom brinu o tim nekretninama. Imati nekretninu u Bosni i Hercegovini vrijedi zlata, smatra se Nada, koja kaže da posjedovanje nekretnine nije više komercijalna vrijednost, već povezanost sa domovinom. U Bosni i Hercegovini, gdje ima dvije nekretnine, došla je na odmor iz Australije. Kupovina stana u Sarajevu je bio značajan potez. Taj potez mi je omogućio da mi kao porodica imamo svoju adresu, svoje mjesto, dolazimo dva put godišnje, zato što dolazimo na svoje, u svoje, i meni je uvijek ljepše biti u Bosni za vrijeme svog godišnjeg odmora nego bilo gdje u svijetu. Roditelji ili familije, porodice koje nemaju svoj krov, svoje mjesto, svoju adresu u Bosni i Hercegovini, njihovi dolasci će biti sve ređi i ređi. Ali ako investiramo u nekretninu koja može biti od koristi nama i od koristi društvu, ako je iznajmljujemo, što ja znam, i drugo, to je jedna tanka nit koja će nas povezati sa Bosnom i Hercegovinom. U našoj državi je mnogo nelogičnosti, pa i tada je u ovom trenutku ponuda mnogo veća od potražnje kada su nekretnine u pitanju. Samim tim trebalo bi da padaju cijene nekretnina. Međutim, to nije slučaj. Nije slučaj, uglavnom su cijene stabilne, čak na boljim lokacijama u centru grada su u blagom porastu, što je dosta onako optimistično. Senada kaže da bi vjerovatno rijeđe dolazila u Bosnu i Hercegovinu da ovdje nema svoj stan. Cijene su još uvijek vrlo povoljne i mislim da je, kao što na engleskom kaže, win-win. Niko neće izgubiti ako se uputi na taj potez da investira i da kupi nekretninu u Bosni i Hercegovini. U mom slučaju lokacija je bila vrlo bitna. Mnogi su se smijali. Ja sam rekla, od vječne vatre pa nadalje, ako ću dolaziti samo na dvije sedmice godišnje, meni je bilo bitno da sam u ovom centru. Ali u svakom slučaju sada, ako gledam na nekretninu, lokacija jeste bitna, to je bez daljnjeg. A za mnoge u dijaspori, kao i u domovini na kraju krajeva, cijena je također bitna. Cijene su pale u zadnjih 10 godina, nisu porasle, nego su u suštini pale. Tako da za mene lično je bila lokacija. Mnogi kupe stanove koji stoje zaključani veći dio godine, malo njih razmišlja komercijalno, da bi se ti stanovi mogli iznajmljivati, možda studentima tokom akademske godine, ali pitanje je šta sa nagomilanim računima za vodu, struju, plin i sve ostalo što se ne plaća tokom preostalih 11 mjeseci.